A kako smo i objavili u nedjelju, europski komesar za proširenje Stefan File u petak dolazi u glavni grad Bosne i Hercegovine. Cilj njegovog dolaska je nastavak razgovora sa stranačkim prvacima kako bi se nakon 4 godine pronašlo konačno rješenje za slučaj Sejdić-Finci. File će s predsjednicima BH stranaka pokušati iznaći modus kako bi zemlja brže krenula put integracija u Europsku uniju, a gdje je provedba presude najveći kamen spoticanja. File u Bosnu i Hercegovinu ne nosi prijedlog. Očekuje se da ga postignu domaće strane. Svako rješenje mora biti postignuto među BH liderima. Europska unija, kao i do sada, ostaje posvećena da pruži pomoć. Očekujem da konačno gospodin File i predstavnici Europske unije odlučnije nastupe u odnosu na ovaj problem. Ovaj problem se postepeno od rješavanja pitanja ostalih Sejdić-Finci pretvorio u rješavanje hrvatskog pitanja, gdje se stalno podiže ljestvica. Ukoliko dolazi da vidi ima li dogovora, a bez snažnijeg angažmana, onda se od posjete malo može očekivati. Mišljenja su u vrhu SDP-a Bosne i Hercegovine. Predsjednik SDS-a šansu za dogovor vidi na sjednici državnog parlamenta. Tu činjenicu uzima u obzir File i pokušava da neposredno prije te sjednice dođe do nekog dogovora, jer ja mislim da je to prekretnica. Svima je jasno da su ključevi rješenja tog pitanja prije svega u rukama HDZ-a i ukoliko HDZ nije promijenio svoje stavove, nisam siguran da postoje bilo kakvi novi momenti da bi bili optimistični za konačno rješenje. Svjestan da zbog izbora svi zauzimaju strateške pozicije je i predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine. Iako je pod salvama optužbi da blokira dogovor, poručuje da neće posustati jer samo traži dovoljno jako uvjerenje da jedan narod drugome neće birati političke predstavnike. Ali u ovom trenutku bi bilo prepotentno pokazati da smo napravili neki iskorak, jer uistinu u odnosu na ono što smo zadnje pričali u javnosti, kad je u pitanju ova odluka, nije bilo novih ni pokušaja traženja rješenja, izlaženja rješenja, ni analiziranja ni dosadašnjih razgovora. Ono što u ovome času imamo model koji je ponuđen hrvatskoj strani, definitivno je po meni riješeno to pitanje. Jer po ovome modelu koji imaju ponude, oni bi na svim posljeratnim izborima ili HDZ ili HDZ 90 imali svog člana predsjedništva. Prije dolaska Filea u bilateralnim razgovorima predsjednici stranaka pokušat će približiti stavove. Već za sutra najavljeni su sastanci predsjednika HDZ-a Dragana Čovića, prvo sa zamjenikom predsjednika SDA Bakirom Izetbegovićem, a onda i s prvim čovjekom SDP-a Zlatkom Lagumđijom.